Goran Perkovac je kao iskusni igrač sudjelovao u prvom kvintetu medalja samostalne Hrvatske. Bronca na Euru, srebro na Mundijalu, dva mediteranska i olimpijsko zlato kao kapetan u Atlanti. U gotovo četvrt stoljeća potom razvio se u cijenjenog stratega, najviše radeći u Švicarskoj, u klubovima, a 5 godina i u reprezentaciji. San svakog trenera, pa naravno i mene već godinama, je biti izbornik hrvatske reprezentacije, jer hrvatska reprezentacija je u zadnjih 20 godina pojam u rukometnom svijetu bila i mislim da ne trebamo o tome razgovarati. Kogod kaže da ne voli biti, da ne bi htio biti trener reprezentacije, ili nešto s njim nije u redu ili laž. 10. izbornika Hrvatske u ožujku očekuje nastavak kvalifikacija za Euro protiv Nizozemske te borba za vizu za olimpijske igre u Parizu. Prije objave širok popisa od 35 igrača razgovarat će s najiskusnijima, Duvnjakom, Karačićem, Gojnom, Štrlekom, Cindrićem, mogu li participirati na duže staze do mundijala na domaćem terenu. Mislim da je naš veliki cilj sigurno to svjetsko prvenstvo u Hrvatskoj 2025. Koliko njih može još do tada igrati, to je veliko pitanje. I to je upravo te dileme želim razriješiti i čak možda uzeti prihvatiti jednu situaciju da možda u početku krenemo sa igračima koji možda nisu najbolji na svijetu ili ne znam, ne igraju najboljim klubovima na svijetu, ali imaju perspektivu da za godinu ili 2 dana budu nosioci te naše reprezentacije. Podsjetio je da su najbolji rezultati postizani kad su nositelji dolazili iz jednoga kluba, Zagreba, te da će prednost dobiti oni koji igraju u oba pravca, i obranu i napad. A 60-godišnji Perkovac na klupi treba u prvom redu biti psiholog. Trening kao trening danas može svako iz interneta i ovo biti maltene trener, i to je manje bitno. Bitno je da mi funkcioniramo kao tim i da taj igrač razumije šta ja od njega tražim, jer mogu ja tražiti šta god hoću, ako on to ne razumije i ne može izvršiti, od toga nema ništa. Znači, psihologija je sigurno jako bitna. Obrana u prethodnom razdoblju nije bila dovoljno dobra, zato nije bilo laganih golova iz kontranapada, a time ni željenog rezultata. Ja sam uvijek volio da tim bude jak, nikad nisam bio egoista i zbog toga ću insistirati na tome da funkcioniramo kao tim. I ukoliko ima igrača koji su egoistički nastrojeni, ti neće kod mene igrati. Egoista, da, mi smo svi malo vrhunski sportaši, malo egoisti, ali to podrediš kolektivu i onda to funkcionira. Biće puno posla da ih se ponovo dovede u tu ratničku fazu. Perkovac će za nekoliko dana obznaniti imena najbližih suradnika. Tomislav Cvitković, Al Jazeera, Zagreb.